Bio je to još jedan uspješan dvoranski turnir koji je organizirala škola nogometa nogometnog kluba Graničar iz Brodskog Varoša. Turnir je okupio uglavnom početnike najmlađih uzrasta, te je tako među mlađim limačima bilo 9 klubova, među nešto starijim limačima 12, dok ih je 6 bilo u mlađim pionirima. Ukupno je bilo 9 sastava, te su tako uz domaći Graničar nastupili gradski klubovi Marsonija, Željezničar, Amater, Budinka Kolonija, Vinogorac i škola nogometa Legend Berislava Baričevića. Iz prigradskih naselja još su bili Slobodnica i Nogometna akademija općine Vukovlje. Mi smo napravili u posljednje 3 godine jednu šemu turnira. Bazirali smo se na 2 dvoranska i 2 na otvorenom. Išli smo redoslijedom 3 kategorije. Prvo najstariji mlađi pioniri, potom limači i na kraju ti limačići. Oni su najzanimljiviji, to su početnici. Njihov svaki potez dobiva ovacije jer doista je lijepo zavijeti tako malo dijete sa takvom željom. Evo čujete buku, dali su gol, nema većeg veselja. Ukupno je u 2 dana odigrano 47 utakmica, dok su svi dvoboji trajali 2 poluvremena po 10 minuta. Daleko najsimpatičniji bili su oni najmlađi limači, igrači rođeni 2007. i 2008. godine, a među 9 klubova najbolja je bila Marsonija, koja je u finalu s 2-0 svladala Nogometnu akademiju općine Bukovlje. Za 3. mjesto je Budinka Kolonija s 3-0 bila bolja od Amatera. Najviše klubova, njih 12, bilo je u kategoriji limača, igrača rođenih 2005. i 2006. godine, a u polufinalima je Graničar s 2-1 sladao Slobodnicu, dok je Željezničar s 3-2 bio bolji od Marsonije. Bilo je dobro, pobjeđivali smo, jedno protiv Željezničara smo izgubili, bili smo bolji pa smo primili krompir. Naša ekipa je dobra, 3 godine smo zajedno. Na kraju želim igrati dobro i osvojiti ovaj turnir. Na kraju su limači Marsonije u susretu za 3. mjesto svladali Slobodnicu, dok je finale izborio domaćin turnira Graničar. Pa bilo je dobro, imali smo malo sreće u utakmicama, ali eto, došli smo do finala, nadam se da ćemo pobijediti. Najteža utakmica bila nam je sa Vinogorem. Pobijedili smo 4-2, ja mislim. Pa mi smo vodili, pa su oni onda stisli i zabili, ali smo mi ipak pobjedili. Naša ekipa je zajedno 4,5 godine, svi smo prijatelji, ne svađamo se, dobri smo. Uz Graničar u finalu se kod limača našao i Željezničar, te je to bilo finale klubova čiji se seniori natječu u 4. Hrvatskoj nogometnoj ligi skupina Istok. Došli smo do finala i igrat ćemo protiv Graničara. Ti inače si golman? Da. Koliko si golova primio? Danas 4. Ti si nešto i obranio? Da. Predstavi nam tvoju ekipu. Kapetan je Mihajlo Pudić, zamjenik je Borna Tolić. Koliko dugo ste zajedno? 3 godine smo zajedno, ja mislim da ćemo osvojiti ovaj turnir. Na kraju je Graničar kod limača u finalu sa 4-1 nadigrao Željezničar u susretu u kojem je Josip Strmota za domaćine postigao sva 4 gola. On je sukupno 12 golova i najbolji strijelac turnira, dok je njegov suigrač Alen Janković najbolji igrač. Za najuspješnijeg golmana izabran je Tomislav Golubičić iz Željezničara. U kategoriji kod mlađih pionira druga ekipa Amatera je u finalu tek nakon izvođenja penala s 3-1 bila bolja od Graničara, dok je 3. mjesto pripalo Slobodnici.